Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, evo nas u sportskim minutama, pred nama novo izdanje emisije Dribling, 4 interesantna priloga, odmah idemo na posao. Splitsko-dalmatinski župan, gospodin Zlatko Ževrnja, primio je splitske paraolimpijce koji putuju u Rio de Janeiro na paraolimpijske igre. Evo kratkog priloga. Primanje za sudionike 15. ljetnih paraolimpijskih igara u Rio de Janeiro, splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževrnja je započeo ponosnom izjavom, a ujedno i iskazivanjem podrške trojici hrvatskih reprezentativaca sa područja splitsko-dalmatinske županije. Naime, od 19 hrvatskih reprezentativaca, čak ih je troje s područja spomenute županije, i to Lucija Brešković, Dino Sinovčić i Anđela Mužinić. Župan Ževrnja čestitao je našim sportašima na izborenim plasmanima te naglasio kako je županija uvijek uz perspektivne sportaše. Splitsko-dalmatinska županija tijekom godine pomaže u stipendijama za nadarene perspektivne sportaše. Tu u prosjeku je negdje 20 do 25 stipendija. Povrh tog broja uvijek i dvije stipendije za sportaše, odnosno sportašice sa invaliditetom. Tako da, evo, i prilikom ovog odlaska na olimpijske igre mi ćemo pomoći s 20.000 kuna savezu, a nadamo se i očekujemo i po neku olimpijsku medalju i tada se posebno vidimo, tada slijede i posebne financijske nagrade. Lucija Brešković, natjecateljica u judu kojoj je ovo prvi nastup na paraolimpijskim igrama, kazala je što se sve može dogoditi na paraolimpijskim igrama u Rio de Janeiro. Teoretski sve se može dogoditi. U Riju nikad ne znaš. Evo, posebno mi je drago što smo došli kod župana prije. I prije olimpijade, nadam se ćemo doći kasnije sa medaljama oko vrata. A što će biti tamo, to ćemo vidjeti nakon ždrijeba. Ždrijeb je neposredno prije nastupa. A natjecatelj u plivanju Dino Sinovčić rekao je što bi njega zadovoljilo u Rio de Janeiro s naglaskom da se neće zadovoljiti samo nastupom. Pa zadovoljilo bi me finale sigurno, ali osobno negdje do petog mjesta bi bio zadovoljen s rezultatom. U pratnji reprezentativaca bili su i Mijo Bakić, predsjednik Športskog saveza invalida grada Splita, Hrvoje Kujundžić, stručni savjetnik Športskog saveza invalida grada Splita, te Slobodan Glavčić, trener plivanja, ujedno i izbornik Hrvatske paraolimpijske reprezentacije, koji sigurno očekuje jednu medalju i finale. Očekivanja su jedna medalja Vincetić iz Zagreba i finale sigurno Sinovčić, s tim da će Vincetić imati još dva finala. Visoka očekivanja imao je i predsjednik Športskog saveza invalida grada Splita Mijo Bakić. Lagao bih kad mi je rekao da očekujem da se nađemo tu za 3-4 tjedna, znači sa nekakvim lijepim vijestima, radosnim vijestima i naravno medaljama. Na paraolimpijskim igrama u Rio de Janeiro sudjeluje čak 176 zemalja u 23 sporta, a za Hrvatsku je na ovim paraolimpijskim igrama važno to što po prvi put ima svog predstavnika u judu. Iako je olimpijski moto važno je sudjelovati, a ne pobijediti, župan je svim natjecateljima zaželio mnogo uspjeha i osvojenih medalja, a nama ostaje za vidjeti koliko će medalja naši hrabri paraolimpijci donijeti u Split i Hrvatsku. I po uzoru na našeg župana i splitskih gradonačelnika, gospodin Ivo Baldacar, također istu ekipu naših splitskih paraolimpijaca sa svojim trenerima, savjetnicima, stručnim stožerom, primio je u Banovini. Evo kako je to izgledalo. U 15. po redu ovogodišnjim paraolimpijskim igrama, koji će se održati od 7. do 18. rujna u Riju, sudjelovaće 19 sportaša iz Hrvatske paraolimpijske reprezentacije. Od toga 11 u atletici, 4 stolno tenisača, 2 plivača, džudaš i strijelac. Povodom toga, splitski gradonačelnik Ivo Baldasar svečano je primio troje splitskih sportaša koji su izborili pozivnicu za Rio. Ta čast pripala je stolnoj tenisačici Anđeli Mužinić, džudašici Luciji Brešković i plivaču Dinu Sinovčiću. Oni su već uspjeli što se mene tiče, mislim, i mislim da ćete se svi složiti. Dakle, ovo je veliki uspjeh, imamo čak 19 paraolimpijaca na olimpijskim igrama, a naša tri iz Splita. S ovim su već podigli taj nivo saznavanja o ljudima s invalidnošću koji se bave sportom. I nama su dali sada dodatnu energiju, dodatnu snagu, bez obzira kako prođu, nadam se da će dobro proći, kao i njihovi olimpijci, kao i naši olimpijci, splitski olimpijci, ali bez obzira na to. Kad se vrate, opet ćemo se ovdje naći da nam prepričaju svoje doživljaje i da razgovaramo malo općenito o budućnosti, da je to što mislim da ih trebamo još dodatno financijski pomoć.
Mlada kaštelanska džudašica Lucija Brešković tako je ostvarila još jedan od sportskih snova svakog sportaša i izborila pozivnicu za Rio zahvaljujući osvojenom brončanom odličju u kategoriji do 70 kg na IPSA, Europskom prvenstvu u džudu za slijepe i slabovidne osobe, a splitski plivač iz plivačkog kluba Cipal, Dino Sinovčić, isto tako isplivao norme u disciplini 100 metara leđno i tako se izborio za Rio. Ovo je njihov prvi put na paraolimpijskim igrama, što osjećaju i očekuju, kazali su. To otvaranje, sve te svečane stvari, najbrži, najbolji su tamo iz cijelog svijeta, onako najpoznatiji, stvarno mi je nekako, vata me trema, ali nekako mislim da, ja se borim tek 10.9. mislim da ću se sleći to sve u tih 10 dana, da ću doći, osjetit ću dvoranu, natjecanje to i da će biti ok. Ja mislim da ja mogu napraviti puno, puno ovisi o tom kako će biti taj dan, ima puno okolnosti to, ali mislim da će sve biti skroz super. Pa evo, spremili se jesmo, sad željno iščekujemo taj put i da pokažemo sve ono što smo radili ovih godina i uzbuđenje je prisutno, ali neće nas sputavati u izvedbi, tako da jedva čekam. Očekuje ih velika konkurencija u Riju. Kako su paraolimpijske igre vrh sportskih ostvarenja svakog sportaša i samim time najteže natjecanje, istaknuo je Mijo Bakić, predsjednik Športskog saveza invalida grada Splita, koji je kazao kakve rezultate očekuje od splitskih sportaša na paraolimpijskim igrama. Svaki nastup sam za sebe je jedan veliki, veliki uspjeh samih sportaša. Moram biti malo neskroman pa kazati da mi, naša splitska delegacija, ovaj put očekuje medalje. Ja ću medalje, jer ne volim kazati nešto što bi poslije njima možda bio teret, a s druge strane znam sigurno da će oni ostvariti svoje najbolje rezultate, jer za njih dvoje su prve igre, Anđelu su ove druge, Muženičku nažalost nema, jel? I nadam se da ćemo se ovdje idući put sigurno veseliti medaljama. Jel? Kako na paraolimpijske igre u Rio dolaze zaista sportaši po ostvarenim normama, a ne po nekakvim financijskim mogućnostima i moraju se dokazati kao najbolje na rang listama, kazao je Bakić, istaknuo kako se nada da će splitski sudionici paraolimpijskih igara nastaviti tamo gdje su i hrvatski olimpijci stali. A gradonačelnik Baldasar, osim što se nada uspjehu i pobjedi splitskih paraolimpijaca, istaknuo je kako će povećati financijska izdavanja i naći sponzore kako bi se ljudi koji imaju invalidnost u buduće mogli još više baviti sportom. Idemo malo na malonogometne teme. U Kaštelj Starom odigran 23. memorijalni malonogometni turnir Ivica Đolić Đola, ratni pripadnik 4. gardijske brigade, nažalost koji je krajem 91. položio život na oltar domovine. Njemu u čast odigran je 23. po redu turnir. Gost u studiju televizije Jadan je Ivo Listeš, jedan od organizatora ovog natjecanja. I evo, kao što smo najavili, iz grada Kaštela dolazi tajnik udruge za mali nogomet, jedan od glavnih organizatora već spomenutog turnira, memorijal Ivica Đolić Đola, posvećen našem hrvatskom vitezu koji je na jugu 91. godine, samo u početku, položio svoj mladi život na oltar domovine. Ivo Listeš, tajnik. Ivo, dobrovečer. Evo, po prvi put smo zajedno u ovoj ulozi. Znamo se dugi niz godina, sudio sam, dolaze sam u Kaštela. No uvijek je lijepo doći na turnir Ivica Đolić Đola. Ajmo se, tajniče, sjetiti kako je to izgledalo još u bivša vremena, u bivšoj državi, a ovo je, ako se ne varam, 23. po redu turnir u samostalnoj hrvatskoj državi. Pa, 23. godina da turnir se već igra pod ovim imenom. Posvećen je poginulom Ivici Đoliću Đola. Turnir je postojao i prije, još tamo od početka 70. Ne znam se točno početak, koja godina, to bi možda trebalo pitati neke od onih starijih, ali u svakom slučaju redovito se igrao do početka rata, kad je počeo rat i za vrijeme rata, to je bilo malo nekako usporeno, ali u svakom slučaju igra se i za vrijeme rata. Ivica poginija krajem 91. godine. Njegovi prijatelji s kojima je on igra zajedno za ekipu Rizla u Trogirskoj ligi i na nekim turnirima. Oni su bili članovi 141. i 142. brigade. Oni su, da se turnir ne bi ugasio 1994. godine, oni su odlučili nastaviti turnir, preuzeli su organizaciju turnira i turnir su posvetili njemu u njegovo ime. Ivica memorijalni turnir i turnir je od tada dobija i naziv memorijalni turnir Ivica Đolić Đola.
i posvećen je njemu i evo, mi držimo tu tradiciju da, već 23. godine. Da, dalje, no samo turnir je posvećen, rekli smo, i svim žrtvama iz Kaštela i cijele Hrvatske, ali evo Ivica Đorđić, da, mislim, ona, čovjek koji je volio malo nogomet. Tako je, turnir je, mislim, nosi njegovo ime, ali u svakom slučaju posvećen je svim poginulim braniteljima grada Kaštela i općina Kaštelanske Zagore. Da, tajniče, koje godine imate li možda otprilike podatak i koliko je bilo najviše momčadi? Tamo krajem 2000-ih godina, ono 2007. 2008. 2009. godine imali smo najviše ekipa, 72, 75, 76 i onda tako od kraja 2009. 2010. ide malo po malo prema dolje. Došla je i kriza, teže je privući ekipe sa strane iz Splita. Mogu kazati da nam je veliku pomoć u tim godinama pruža tvoj bivši kolega što se tiče suđenja, Milan Ivčević Pajo. Nažalost pokojni. Nažalost već 3 godine i više, 3,5 godine pokojni, koji nam je pomaga i koji nam je dovodio ekipe iz Splita, pogotovo mlađe momke ekipe koje možda nisu ni znali za naš turnir. I kažem vam, nekako u zadnjih par godina taj broj ekipa je malo manji, ali u svakom slučaju ove godine smo imali 57 ekipa na turniru, glavnom dijelu turnira za odrasle i 55 ekipa na dječjem turniru. Ajmo malo spomenimo se već kad smo rekli te brojke, dječji turnir, također sjajna atmosfera, gotovo popunjene tribine, pa i nakon toga je revena utakmica, doćemo do nje. Imate li možda podatak ko je osvojio dječji turnir, ko su ti najbolji momci? Kad ste spomenuli dječji turnir, njega isto igramo skoro od samoga početka. Već dugo vremena taj dječji turnir igramo u 3 različita uzrasta, za 10, 11, za 12, 13 i 14, 15 godina. Vi ste vidjeli samu završnicu dječjeg turnira za 2005. 6. godište, ali imali smo tu još turnir za ove godine, za 2001. 2. i 2003. 4. godište. Završnice turnira se uglavnom igraju na večer, prije odraslih ili onako uvalimo negdje između ovih utakmica turnira za odrasle, ali veći dio se turnira kad je bilo puno ekipa, to se igralo izutra u ranim satima, dok još ne bude sunca, dok ne bude velike vrućine i dok ne bude sunca na terenu. U svakom slučaju, mogu kazati, kažem vam, 55 ekipa je bilo za najstarije godište, 2001. 2. imali smo 30 ekipa, za 2003. 4. godište imali smo 16 prijavljenih ekipa i za ove najmlađe imali smo 9 ekipa. Za 2001. 2. godište prvak je ove godine u Pristara. Dobro, ta ekipa je već u zadnjih 7-8 godina osvojila dosta turnira u različitim uzrastima. Onda za 2000 u Pristara, za 2003. 4. godište pobjednik je ekipa Troha Dil i za najmlađe godište bili ste prisutni. Vidjeli ste pred punim tribinama, igrala su dica TNT Trogir i Mesnica Tangar. Bila je dosta zanimljiva i napeta utakmica, uzbudljiva. Ekipa TNT Trogir je na kraju pobjedila 3-2 i sasvim zasluženo. I evo nas, Ivice, evo nas do revijalne utakmice, jedna lijepa braniteljska priča, udruga branitelja iz Kaštela, Lučanše Domovinskog rata, naspram 6. domobranske pukovnije i 158. brigade Hrvatske vojske, jasno govorimo o veteranima. Tako je. Ba, ove godine nam se predsjednik udruge Lučanoše, gospodin Ante Duvnjak, ponudio da bi oni igrali neku revijalnu utakmicu na turniru, pa smo tu nekako za vrijeme turnira gledali kad bi bilo najpovoljnije, najpogodnije. Ove godine to ispalo da bude u finalu. Mogu samo spomenuti da smo i prije nekad, još dok je bilo za vruće rane, ono, nakon rata, te revijalne utakmice su se redovito igrale, ali znate šta, kako je prošlo, kako godine prolaze, ti ljudi iz 4. brigade ili iz tih policijskih postaja koje smo mi zvali su sve stariji i sve teže se okupljaju. Evo, ove godine smo uspjeli nekako uz dogovor sa gospodinom Duvnjakom organizirati tu utakmicu. S jedne strane su igrale Lučonoše, vi ste isto nastupili za njih. I, ne samo nastupio, nego igrao. I igrao, tako je. I 6. domobranska pukovnija i 158. brigada Hrvatske vojske. Da ne zaboravim, jedna lijepa gesta, predsjednik udruge Lučonoše je dodijelio je zahvalnice i vama kao organizatoru, zatim 6. pukovnije što se odazvala na turnir i jasno dirljiva scena, plaketu je dobio i otac od našeg Đole. Otac pokojnog Đolića, gospodin Zvone Đolić. Da, koji je inače jako aktivan u radu braniteljskih populacija.
je s nama u organizaciji, pomaže nam i s te strane mu možemo biti jako zahvalni. Ono što posebno veseli, što je bila jedna lijepa prava ona sportska priča, gotovo popunjene tribine, sjajna atmosfera, vjerojatno 500, možda čak i 600 gledatelja. Pa na tribine može stati do 800 sjedne ljudi, s jedne i s druge strane, tako je, dobro, možda je bilo 600-700 ljudi, ali u svakom slučaju tribine su bile pune, ambijent je jako lip, na neki način možda umanjena torcida. Kad gledamo onako sa strane, pogotovo ko dolazi, ko nije tu bio često, jako lipa slika. Ono što sam primijetio, vjerojatno da ste vi primijetili dolaskom na samo igralište, nije se samo govorilo i hrvatski, što hoću reći, bilo je dosta i turista, ljudi su bili puni znatiželje, jedna noć, bliži se ponoć, svjetla upaljena, šušur ljudi, jedna lijepa razglednica i Kaštela i Hrvatske. Da. Dobro, igralište je na tome prometnome pravcu, doli prema rivi, prema obali, prolaze i turisti, svrate, pogledaju, vide šta se dešava na igralištu, to je za njih nešto novo, jer mali balun najvjerojatnije u nekim državama odakle dolaze ti turisti nije popularan i za njih je to i ovo još nešto. I ovo još najmanje, rekli bismo, po dimenzijama igrališta. Tako je, tako je. Ivice, ajmo samo kratko u rečenicu dvije, dobližimo se kraju. Sama finalna utakmica, započela ona kakvim ispitivanjima snaga, kako je završila? Pa ove godine u finalu, već treću godinu zaredom je ekipa Konoba Intrada igrala ove godine protiv Kafe bara Stara kuća. Konoba Intrada je ovo treća titula na turniru zaredom. Već imaju neku ustaljenu postavu, to je Toni Kovačević, Toni Lekčević, Matija Babić, Ante Cvitanović. Ove su godine još doveli ovoga Joška Jelavića i Dražena Čavara i imaju stvarno jako dobru ekipu. Rezultat je 3-2 za ekipu Konobe Intrada. Bilo je tisno, bilo je dosta neizvjesno. U svakom slučaju, i s moje strane, moguće citati ekipi Konoba Intrada i svim finalistima. Suci turnira su Neno Galić i Renato, finale su sudili Neno Galić i Renato Grgatović, a još su na turniru sudili Ivan Domazet i Joško Cikojević. Tamo pored vas na zapuštenom stolu bilo je dosta momaka koji su također pomagali. Hana, kao mjeritelj vremena tu je bio Jurica Škrapić, ja sam kao neki zapisničar, delegat, speaker, bio momak koji je puštao muziku. Ok, turnir ide svojim tijekom. Ekipa je već uigrana, srubno kažem vam, 23. godina iza nas, pa spremni smo za svako ono iznenađenje. Ivice, samo za kraj, ajmo još jedno pitanje za kraj. Turnir ima jednu draž specifičnost, no u zadnje vrijeme, koliko ja onako novinarski uspijem pratiti, dosta mjesta, pogotovo u ovom dijelu lijepe naše domovine, govorimo o Dalmaciji, uz more igra turnire na male branke, što je, ajmo reći, jedna lijepa pozitivna priča. Pa to sam ja primijetio već neko vrijeme ja to govorim. Turniri na rukometne branke malo pomalo se gase, sve manje ih i manje. Mi smo u Kaštelima imali turnir u Gomilici, imali smo turnir u Sučurcu na Sokolani, pa je u Solinu bio jaki turnir preko Elita. Gori u Dalmaciji, gori u Zagori, u Perkoviću, u Danilu su bili jaki turniri. U Perkoviću ga sad više nema. U Danilu je, vidim da se još nešto igra i još tih ima turnira, ne mogu sad ni nabrojiti sva ta mista i sela. Vi ste najvjerojatnije gori bili i to popratili snimajući, ali turnira na male branke je sve više. Dik se god okrenete, igra se na male branke, Srinjine, Mravinci, Žrnovnica, Podstrana, Sučidar, pa Žedno, tamo u Marini, Rico Bari. Mislim, gdje se god okrenete, igra se na male branke. U Lukšiću kod nas, par stotina metara, 500-600 metara od nas, se igra isto tako jedan turnir koji je dosta dobar i kvalitetan i koji ima jako veliki broj ekipa. Evo, za kraj je, hvala na razgovor, hvala na dolasku iz Kaštela ovdje večeras u naše studio televizije Jadran. Čestitke vam organizaciji, čestitke svim momcima koji su bili u turniru, a posebno čestitke jasno onima koji su osvojili trofeje. Još jedan put hvala vam što ste došli. Jasno, televizija Jadran i dalje će pratiti ovakav vid sporta. Hvala i vama što ste došli i što ste nas pratili na taj finalni dan i nadam se da ćemo i do godine isto tako surađivati. Hvala lijepo.
Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12. I za kraj jedna lijepa priča ovdje u Splitu 3, u sjedištu naše televizije, u istoj ovoj našoj ulici, u Ruđera Boškovića, odigrani tradicionalni dječji nogometni turnir 4 Portuna, sudio je i u organizacijskom odboru bio Jure Jukić, naš ratnik, evo razgovora s njim. I evo kao što smo najavili, to što smo ovdje ispred naše televizije, završio je turnir Sve za našu dicu, s nama u društvu je i sudac i organizator Jure Jukić. Jure, sve čestitke za jedan sjajni happening, a evo ajmo onako po redu, koji je ovo turnir i kako se uopće došlo na ideju? Naprijed, hvala lijepa na vašom odazivu, zahvaljujem se televiziji Jadran što bi popratila ovaj turnir. Ovo je drugi turnir koji je rađen sa željom da postane tradicionalan turnir. Sve nadje da našu dicu izvučemo iz svih ovih gledača koje danas nas i okružuju i koje smo svi živi svjedoci. Turnir 4 Portune, ispričavam se. Turnir 4 Portuna, došli smo ideju sa dicom gdje su dica tila sama napraviti jedan svoj originalni naziv tog turnira. Međutim, on nije samo određen brojkom 4, nego je više to jedna simbolika 4 Portuna. Tko se sve odazvao, jer ove godine nastupilo je samo 4 momčadi, sami ste u prethodnom dijelu razgovora rekli da turnir može i sadržati više momčadi ako se prijave, ako Bog da je do godine. Pa naravno, da mogu ove godine se prijavilo nekoliko više ekipa, ali smo izvolili 4 ekipe. To je ekipa Bob Rock, Splitska dica, Realovo Zlato i Torcida. To su sve dica iz naše kvarta, iz naše ulice, koji tu inače su s nama su svaki dan, družimo se i dobro ih poznajemo. Imali turnir dobnu granicu, do koje godine, od koje se igra, vidimo i jedna simpatična djevojčica od na turniru nastupila. Turnir ima svoju dobnu granicu, upravo zbog toga da bi na jedan način mogli fuzirati u dicu. Dobna granica je 6. razred. Naravno da nećemo gledati da li je neko upisao 6. razred ili je već završio, ali zbog neke korektnosti prema toj djeci, dobro je da djeca budu do 6. razreda osnovne škole. Kako je ove godine proteklo, završilo, tko su pobjednici, evo imate pored sebe papir, tko su najbolji igrači i najsimpatičniji, kakve ste imali dodjele nagrada? Ove godine je u finalu sastala se ekipa Bob Rock i Splitska dica, pobjedili su Splitska dica sa 7-3. Mi smo osigurali ove godine poklone za sve četiri ekipe, jer iz iskustva koje su imali prošle godine, onaj ko nije osvojio prvo mjesto bilo je suza, malo je plaćao, tako da je svaka ekipa koja je igrala dobila je svoj pehar. Najbolji igrač je proglašen je Toni Marović iz ekipe Splitska dica, najbolji strelac je Mali Carević koji je postigao najviše golova, najbolji golman je Luka Terzić i najborbeniji igrač ove godine je proglašen jednoglasno gdje se svi suglasili i roditelji i gledatelji i djeca i bake i djeda, to je Mali Duje Miletić Brkan. Spomenuli ste roditelje, djede, bake, vidjeli smo brojne ove prozore, Portune, sve je vrvilo od roditelja, mnogi su i došli ovdje osobno nazočiti finalno dvoboji i ostalim utakmicama. Pa naravno, ovdje su već više puta su roditelji zainteresirali se za ovaj turnir, vidjeli ste sami da je bilo preko 200 roditelja svih dobnih skupina djece, želja nam je do godine da napravimo nešto još malo bolje i učinit ćemo sve da bude. Djeca su zahvalna, roditelji su zahvalni, drago im je da ih neko vodi računa da se ta dica mogu
držati pod nekom kontrolom, da se bave sportom, jer to je ipak kudikamo bolje nego da se bave ko zna čim. I ja mu za kraj ne smijemo zaboraviti jednog bitnog čovjeka, našeg prijatelja, barmena Juru Vojkovića, on se sve iznenadio onu večer. Pa u svakom slučaju to je jedan naš dobri duh. On je već lani napravio jedan koktel za djecu, za sve učesnike, za sve goste. Koktel se zove 4 Fortuna, nadamo se da će i on također postati tradicionalan. Naravno, koktel je bezalkoholan i djeca su ga prihvatila kao takvoga. Uvijek nam služi, na Juru se možemo uvijek osloniti, kod bilo koje i kod naših braniteljskih populacija, gdje je čovjek uvijek spreman pomoć sa svojim idejama i koktelima. Ovom prilikom mu zahvaljujem i očekivamo ga do godine, naravno. I za kraj završimo sa porukom sve za našu djecu. U svakom slučaju sve za našu djecu, svjedoci smo da je nas sve manje i manje, da sve treba učiniti da naša djeca budu u boljoj poziciji nego mi koji smo bili i u Domovinskom ratu i koji smo proživljavali na sve svoje načine, neko mlađi, neko stariji. Nadam se da ćemo svi učiniti da našoj djeci bude bolje nego nama i da ih bude sve više. Moto samog turnira je sve za našu djecu, učinimo sve da ih bude više i da im bude bolje. Hvala lijepo. Hvala lijepo i pozdravljam televiziju Jadran, koja je i ovom prilikom kao i prošle godine popratila ovaj naš turnir i nadam se da će još više pokazati interesa za ova naša događanja. I evo nas na samom kraju još jednog sportskog izdanja emisije Dreaming. Ne zaboravite, večeras od 20:45 Hrvatska kreće u bitku za Rusiju 2018. Kvalifikacije. Prvi protivnik na praznu maksimiruje sastav Turske. Toliko za ovaj put od nas. Vidimo se opet jasno za 7 dana u isto vrijeme na istom mjestu. Reprizu naše emisije pogledajte u petak od 17:00. Lijep pozdrav.